tamo je bilo zapisano da se, mislim u toj naredbi, udovica paloga ratnika i učitelja ima do daljnjega zadržati, molim lijepo, do daljnjega u erarskoj nastavi podvučeno i usličnik. Pa to je barem jasno kao sunce. O deložaciji, dakle, kako ne može biti ni govora. To sam i ja čitao tu bansku naredbu, toga se i ja sjećam. Škola. Što će biti sa školom? A škola? Škola, to je nešto drugo, to spada pod bogorsku nastavu. Ja sam vidim da je sve to glupo i razbijeno. Trebalo je ići lijevo umjesto desno, da opet desno umjesto lijevo, uvijek obratno, uvijek sve obratno nego što je bilo. A ja sam uvijek išao krivo. Pa to ja i sam vidim. Zato vi meni niste potrebni tu kao zorna obuka? Dijete moje, gdje je ta naša sreća? To je bila sreća. Stanovala je pod nama na prvome katu i karamele je jela, a ja sam je za kečke navlačio i u pivnici smo se cijelivali. Nije bilo sna modrijeg i tiše.